Postoje ljudi koji izgledaju savršeni, samouvjereni, šarmantni, uvijek u centru pažnje, ali ispod te fasade krije se praznina. Ogromna, hladna i gladna pažnja. To su ljudi koje zovemo narcisi. Oni ne vole tebe, oni vole način na koji se osjećaju pored tebe. I dok misliš da im značiš, ti si samo gorivo za njihov ego. Ovaj video otkriva 7 načina kako prepoznati narcisa i kako da ga se zaštitiš prije nego što te emocionalno iscrpi. Opsjednuti su sobom. Sve se vrti oko njih. Njihova priča, njihove potrebe, njihovi uspjesi. Ako govoriš o sebi, oni se brzo umore. Ako patiš, oni se osjećaju ugroženi. Tvoje emocije ne postoje osim ako im ne služe kao dokaz njihove važnosti. Oni žele da ti vjeruješ da ih trebaš, dok zapravo sve vrijeme oni hrane sebe kroz tvoju pažnju. Stalna potreba za pažnjom. Narcis ne može postojati u tišini. Tišina znači da više nije centar svijeta. Zato stalno traže publiku, komplimente, divljenje, potvrdu. Ako ih ne dobije, postaju ljuti, hladni ili pasivno agresivni. U njihovom svijetu tvoja pažnja je valutna. Ako prestaneš da plačeš, oni traže novu osobu koja će im dati osjećaj veličine. Gaslighting, izopačavanje stvarnosti. Oni ne raspravljaju da bi razumjeli, nego da bi zbunili. Kad se suprotstaviš, reći će pretjeruješ. Kad ih uhvatiš u laži, reći će to se nikad nije dogodilo. Cilj nije istina. Cilj je kontrola. Gaslighting te polako uči da sumnjaš u sebe, dok sve više vjeruješ njima. I jednog dana, kad pogledaš u ogledalo, pitaćeš se, gdje sam nestao ja? Takmičarski duh bez razloga. Za narcisa, život je stalno takmičan. Ako si sretan, oni moraju biti sretni. Ako si uspio, oni moraju biti bolji. Njih ne zanima tvoj napredak, već njihov osjećaj nadmoći. Tvoj uspjeh doživljavaju kao prijetnju. Zato često umanjuju tvoja dostignuća riječima poput nije to ništa posebno. Oni ne žele tvoj uspjeh, žele tvoju slabost, jer samo tada mogu biti veći. Potreba za kontrolom. Kontrola je njihova obsesija. Narcis želi da zna šta radiš, s kim, kada i zašto. Ali to ne zove kontrolom, to zove brigom. Polako ograničava tvoje odlike, tvoje prijatelje, tvoj prostor. Koristi emocije kao oružje, krivicu, ljubomru, tišinu. Sve dok ne počneš sumnjati u svaku svoju odluku. Tada si postao marioneta u njegovim rukama. Ne podnose kritiku i najmanja primjedba za narcisa je prijetnja njegovom savršenstvu. Kritika ih ne boli zato što misle da nisu u pravu, nego zato što podsjeća da nisu Bog. Umjesto da saslušaju, oni se brane, napadaju i manipulišu. Od tvoje iskrene rečenice naprave oružje protiv tebe. Tako te natjeraju da ćutiš, jer svaki razgovor postane bitka. Gledaju s visine, narcisi nose masku nadmoćnosti. Ponašaju se kao da su iznad svih, no zapravo su najnesigurniji. Omalovažavaju druge da bi sakrili vlastiti strah od beznačajnosti. Njihov pogled s visine nije dokaz snage, nego dubokog unutrašnjeg kompleksa. Arogancija je samo maska za prazninu koja vrišti iznutra. Kako se zaštititi? Prvo, prepoznaj ih. Drugo, ne pokušava ih promijeniti, jer narcisi ne žele promjene. Treće, postavi granice. Ako vidiš da tvoje ne poštuju, to je znak da trebaš otići. Neće se izvinuti, neće razumjeti, ali ti ćeš ponovo disati. Zato im ne objašnjavaj svoju vrijednost. Samo je pokaži odlaskom. Zaključak. Narcisi ne traže ljubav, oni traže ogledalo. A kad im prestaneš biti odraz, zamijene te. Zato zapamti, tvoje emocije nisu slabost, nego kompas. A tvoj mir vrijedi više od svake savršene veze. Ponekad najveći dokaz snage nije ostati, nego otići.
Tišina i dubina uma govore više od 1000 riječi. Pretplati se za još znanje.